Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović oštro je reagovao na stavove Dragana Čovića iznesene tokom jučerašnjeg sastanka sa predsjednicom Hrvatske u Zagrebu o Pelješkom mostu. Predsjedavajući predsjedništva između ostalog rekao kako nema nikakvih formalno-pravnih smetnji za izgradnju mosta. Čović je iznio stavove koji su suprotni službenim stavovima predsjedništva i na taj način je doveo u zabludu i bosansko-hercegovačku i hrvatsku javnost. Stvari su upravo suprotne, kazao je Izetbegović, podsjećajući na službeni stav predsjedništva iz 2007. godine, koji je jednoglasno usvojen i koji glasi: Bosna i Hercegovina je protiv izgradnje mosta do rješavanja morske granične linije između dvije države. O navedenom stavu tada su obaviješteni i najviši dužnosnici Republike Hrvatske. Stoga Čović ima ustavnu obavezu zastupati službene stavove i interese Bosne i Hercegovine, a svako drugačije postupanje je zloupotreba službenog položaja, kazao je Izetbegović.